U djetinjstvu nisam volio groblja. A kojeg dijete uopšte voli? U toj bajkovitoj planini jedina gruba realnost bilo je groblje. A nekako baš u naše vrijeme pojavili su se ti spomenici nadgrobni, granitni, crni. Njih sam se najviše plašio. Kad sam odrastao, ta nelagoda je iznenada nestala. Sjećam se da sam za studentskih dana zavolio duge šetnje po novom groblju u Beogradu. Bože oprosti, čak sam i uživao u njima. A poslije, u ratu, naizgled zaboravljena odbojnost iz djetinjstva se vratila. Opet sam počeo da zazirem od groblja i grobova, ali sada iz drugih razloga. Sahranjivao sam u tužne rake mlade ljude, čija je mladost bila neprirodno nasilno prekinuta. Njihovi grobovi bili su nepripremljeni, neočekivano otvarani. Izgledalo je kao da se i zemlja buni. A sve okolo, čitav život ličio je na te grobove. Zamrznuto, tužno, žalosno, prljavo. Najčešće se sjećam tamne ilovače riječi: zemlja si i u zemlji ćeš otići. Kako je strašno mjesto groblja i kako je hladan stan grob. A onda se poslije rata počelo rasvjetljavati. Najčešće i najviše od susreta sa starim grobovima, koji što su bili stariji, sve su bivali svjetliji. Čudesni grobovi, predivni hercegovački krstovi, krstovi kameni i stameni, skromni i gospodstveni. A na posljedku susret sa desetinama prastarih, lijepih, izrezbarenih, jednostavnih krstova u starom žitomisličkom groblju, na mjestu zelenila, na mjestu cvjetnom, na mjestu odmora, pod stoljetnim ogromnim borovima i vitim neboparnim čempresima. Tu se potpuno izgubio strah od groblja. I tvrdim da grobovi uistinu jesu tačke koje nas određuju i da su oni jedino što stvarno imamo. I ne možemo da se otmemo tom najvažnijem utisku, da se sva istorija svijeta i čovječanstva vrti oko onog groba i oko vjere u riječi koje su povezane sa tim grobom i onim koji je u njemu ležao. Mrtav bješe i oživje. Samo je tada grob sladak, kad mrtvi ožive, ali ne prestaje biti strašan. Hristov grob je centar svijeta. Bio je isklesan u kamenu, pećini i postao najsvjetlije i najsvetije mjesto u vaseljenju. Sva naša filozofija i sva naša briga trebala bi biti u tome da niko ko je voljen od Boga i od ljudi ne umire, nego da živi vječno.